Nakon godinu dana od početka emitiranja, Laudato obiteljsku televiziju možete gledati u Zagrebačkoj digitalnoj regiji. Od 22. prosinca emitiramo putem digitalnog zemaljskog signala na području grada Zagreba, Zagrebačke i Karlovačke županije. Pronađite nas na frekvenciji 762 MHz na 57. kanalu. Posljedica je ovo dobivene koncesije za regiju D44-46 21. studenog ove godine na Svjetski dan televizije. Koncesija je rezultat upornog rada naših djelatnika i suradnika, te mnogih molitava kao i dobivene podrške sa svih strana Hrvatske i svijeta. I dalje nas možete pratiti putem kabelskih i IPTV platformi. Laudato TV sada je još jedan korak bliže ostvarenju želje. Ući u svaki hrvatski dom.